puno mijenjati u sljedećoj sezoni? Pa ne vjerujem da će se drastično puno mijenjati. Tu su isto nekakvi prelazni rokovi gdje se, znači, može desiti čuda. Tako da u principu mi idemo sa fokusom da nam trebaju par nekakve sitnice da izmijenimo u samoj momčadi da bi bili bolji. Uh-huh. Sad, da li ćemo uspjeti naći adekvatne zamjene ili ne, to isto ovisi o tržištu igrača i normalno o znači uloženom dobivenom. Jasno. Skoliko, evo možemo u postocima, koliko ste u posto igrača zadovoljni? Pa ja sam zapravo sa svima zadovoljan. Jer svaki je dao svoj neki maksimum. Jer, a trener? Uključujući, znači, svih trenera, znači, od Frencha do Fedorčuka, Rateja, McLeana, Klemen Mohorića, jasno, koje sa golmanima radio, mislim da smo i oružari, znači cijeli kompletni sportski tim koji je bio pod nama i odradio lavovski posao, svi zajedno smo napravili veliki uspjeh, tako da sa svima sam zadovoljan. Uh-huh. Da li možemo biti bolji? Vjerujem da možemo. Jasno. Sad trebamo vidjeti koje su nam bile najslabije karike i tu krenuti sa nekakvim zamjerama.